Evo, odakle dolazite i šta očekujete danas od utakmice? Kako vam se čini Zenica, gdje će se utakmica odigrati? Evo, kažete nam nešto više. Dolazimo iz Crne Gore, tačnije iz Podgorice. Prvi put smo u Zenici. Lijepo nam je, gostoprimljiv narod. Nadamo se da će krajnji rezultat biti u našu korist, pa bolje neka pobjedi. Hvala puno. Seo Čermović, veliki navijač Čelka i reprezentacije Bosne i Hercegovine. Seo, šta očekuješ večeras? Kako se čini ovo danas sve između BiH i Crne Gore? Da ti kažem, oni se prijateljski pokazali navijači, ali mi njima dajemo golove, on nama vodove i nema drugog. Rezultat večeras? 3-1 za nas. Strijelci? Džeko običajno. I ne znam, ovi mlađi biće. Hvala. Evo, odakle dolazite i šta očekujete od večerašnje utakmice? Dolazimo iz Tuzle, očekujemo pobjedu, naravno, 2-0 za nas. Strijelci? Džeko i Demirov. Kako vam se čini ova reprezentacija BiH u posljednje vrijeme? Pa dobro, evo, rezultati su pozitivni, tako da nadamo se da će i nastaviti u tom smjeru. Možemo li na Europsko otići? Pa o tome još rano. Trebam prvo vidjeti s kim smo u grupu. Hvala. Momci, odakle dolazite, kako vam je u Zenici i šta očekujete večeras? Kotara, brate, super, u Zenicu i očekujemo pobjedu. Rezultat, strijelci? 0-2, brate. Strijelci? Vujačić i Mugoša. Može li Crna Gora konačno prvi put na jedno veliko takmičenje? Može i hoće, brate. Hvala puno. Odakle dolazite, šta očekujete danas, evo, kako se čini atmosfera u Zenici i rezultat večeras? Super, dolazim ovdje iz Zenice, samostanovni iz Zenice. Rezultat 1-0 za nas, dovoljno. Samo da ne bude nerješeno. Strijelac? Strijelac, pa Džeko, ko će drugi, ne znam. Kako vam se čini ovo prijateljstvo između navijača BiH i Crne Gore? Super, to je nešto najbolje što se moglo desiti poslije mnogo godina sa drugim navijačkim skupinama. Hvala puno. Živi, zdravi bio. Evo, odakle dolazite, kako vam se čini danas atmosfera i što mislite o večerašnjoj utakmici? Evo, ako jednu skupinu, znači nas 15, dolazim veliki kaduše. Kao što znate, znači presto više od 300 km i nadamo se normalno večeras konačno našoj pobjedi i da završimo ovu ligu nas. Rezultat, Strijelc? Rezultat 2-0 za nas, Rijeko, i konačno ja se nadam i Pjanić. Kako vam se čini ovo prijateljstvo između navijača BiH i Crne Gore? Ovo je super, evo, kao što smo mogli ovdje primijetiti, da su dolaze navijači Crne Gore i ja se nadam da će sve i večeras poći na redu ko su zaslužuju, jer su oni nas dole dočekali u najboljem redu. Hvala puno. Molim, hvala.